Sigurno ste se već susreli sa problemom nejednakog rasta trave i nepodnošljivog korova u uzgoju travnjaka. Sa par jednostavnih savjeta stručnjaka koje vam prenosimo, saznaćete na šta treba pripaziti, kako posijati i održavati travnjak i izbjeći greške koje se često ponavljaju. Ko ne bi volio uživati u prelijepom travnjaku poput onih engleskih, uživajte i vi ove godine u zelenom prirodnom prekrivaču. A to je moguće uz par jednostavnih savjeta stručnjaka, ali i uz odgovarajuće sjeme i alate, a sve to možete pronaći u vama najbližem garden centru u Srebreniku, Tuzli ili Kalesiji. No prije nego što posadite travu, morate pripremiti teren. Za početak uklonite stari travnjak. Ako je vaš travnjak djelomično kvalitetan, ostavite taj dio, a radite samo na onome s kojim niste zadovoljni. Zapamtite da uzgoj svake biljke ovisi o kvaliteti zemlje na kojoj raste, tako da obogatite zemlju prije nove sadnje. Zato je najbolje da testirate tlo. Da bi nova trava rasla, to jeste da bi sjeme niklo i lijepo raslo, zemlja treba imati dobar pH. Poznavanje kiselosti zemlje važno vam je za uzgoj travnjaka, ali i za kompletan vrt. Različite biljke različito podnose pH vrijednosti. Nakon toga počistite kamenje i pokosite. Važno je da površina na kojoj planirate zasaditi svoj travnjak ostane ravna, jer će se na svim udubljenjima zadržavati voda i tu trava neće uspijevati. Tako ni vi nećete biti potpuno zadovoljni sa projektom vašeg travnjaka. Ako je zemlja tvrda i zbijena, trebate je omekšati. To ćete učiniti tako da preko dijela za sadnju stavite 5 do 10 cm pijeska i glinenog tla, pa ga preorete sa zemljom. Zatim dodajte kompost i opet orite, tako da su zemlja, pijesak i kompost dobro izmiješani. Time će tekstura zemlje biti spremna za novo sjeme. Najbolje je da je površina na blagoj kosini, gotovo neprimjetnoj, jer će to pomoći višku vode da otječe i ne zadržava se na vašem travnjaku. Kupite kvalitetno sjeme one trave koja je preporučljiva za vaše podneblje. U garden centrima možete pronaći parkovsko sjeme trave, univerzalnu travnu smjesu za sportske, ali i za zasjenčene terene. Također u garden centru možete kupiti i sjemensku travu koje su otporne na sušu i na gaženje, a odlikuju se brzim porastom, gustinom i lijepo izraženom zelenom bojom. Količina sjemena od 700 grama dovoljno je za sjetvu zemljišta od 30 metara kvadratnih. U ponudi imamo travnu smjesu za sportske travnjake, zasjenjene travnjake i univerzalnu travnu smjesu. Također u ponudi možete pronaći sjeme travi engleskog ljulja i italijanskog ljulja. To je nešto novo u garden centru, ono što do sada nismo imali, a što smo imali potražnju od kupaca. Kada posijete travu, potrudite se da posijano sjeme prekrijete sa laganim prekrivačem zemlje i malo utisnite pa zalijte. Sjeme trave je hrana za mrave i za ptice, pa ga možete zaštititi prekrivačem za biljke. Tako ćete zadržati vlažnost zemlje i spriječiti vjetar i ptice da ga odnesu. Zalijevajte redovno i naravno kosite travu, ali pričekajte sa prvom košnjom da trava naraste do 10 cm i onda je kosilicom odrežite na 5 cm. Tako će trava zadržati svoju gustoću i stabilnost. Najbolje je da kosite samo po par centimetara, jer ako odrežete travu do dna, gotovo je sigurno da ćete tako omogućiti korovu rast i rasprostranjivanje. I ne zaboravite da u garden centrima imate i velike izbore kosilica, ali i svega ostalog što vam je potrebno kako za uređenje travnjaka, tako i za ostale radove u vrtu, bašti i domu. April ili, kako bi rekli naši susjedi, travanj, pravo je vrijeme da se upoznamo sa čarima travnjaka. Nadamo se da će vaš travnjak biti zelen i gust, ravnomjerno izrastao i da ćete uživati u tom lijepom prirodnom zelenom tepihu. A ako vam je briga o travnjaku previše, onda je za vas umjetna trava, koju također možete kupiti u garden centrima.